od kako je posetio lože. Začuo se zaglušujući prasak kao da je udarila ogromna munja negdje u blizini. Mislio sam da djeluje sistem protuzračne obrane jer živim u području gdje se to može dogoditi. Znam kako zvuči. Pogledao sam vani, bilo je mnogo hitnih službi i moglo se vidjeti da je vrh zgrade pogođen. Ljudi koji rade u noćnoj smjeni kažu da je oko 4 ujutru bio tako jak prasak da su oni koji su spavali u blizini gotovo ispadali iz kreveta. Vrlo jaka eksplozija. Sviš detalja iz Moskve se javila naša Natalija Šapovalova. Zvanični izvori navode da je blizu 25 dronova jutros izvelo napad na Moskvu i regiju. Gađali su zapadne i jugozapadne dijelove grada. Većinu su oborile snage protuzračne odbrane. Neki su ostali zaglavljeni u krošnjama i žicama. Tri bespilotne letjelice su se zabile u stambene zgrade. Jedan od dronova je imao eksplozivnu napravu koja nije detonirala. Gradonačelnik Moskve navodi da su dvije osobe tražile medicinsku pomoć. Policija, hitne službe i nekoliko timova hitne medicinske pomoći i dalje su na mjestima gdje su srušeni dronovi. Stanari zgrade u jugozapadnom dijelu Moskve su evakuirani. Područje oko te zgrade je ograđeno. Navodi se i da je jedna ženska osoba lakše ozlijeđena. Vlasti kažu da svi aerodromi u Moskvi i široj regiji rade. Nije bilo odgađanja letova. Da budem iskrena, u Moskvi je živahno i užurbano kao i obično. Ljudi idu na posao, gradski saobraćaj, uključujući i metro, rade normalno. Kao da se ništa nije dogodilo, ljudi na ulicama izgledaju smireno. No, trebala bih spomenuti da mnogi u Rusiji vjeruju informacijama koje svakodnevno mogu čuti na televiziji, da je sukob Rusije i Ukrajine nešto neizbježno, te da je predsjednik Rusije odličan strateg koji je sukob započeo na stranoj teritoriji, da je Rusija zaštićena. Mnogi citiraju Putina riječima: ako se veliku borbu ne može izbjeći, onda je bolje napasti prvi. Od februara 2022. ruska specijalna vojna operacija se vodi na teritoriji Ukrajine. Rusi taj sukob prate na TV-u, no sada ga svi možemo vidjeti s naših prozora, pa se možda i mišljenje građana počelo mijenjati.